planiranom dinamikom koji rješavaju se ako problemi nastanu u hodu i za sad. Pa to stvarno je što je. Dva objekti uglavnom prate izlođenu zonu instalacija. A ne znam, jel se može obećati predstavnik izvođača? Bio je plan nekakav kraj godine, ali... Prvi kilometar kad je bilo. Točno. Da. Ovaj tu bi potekao, kad bi, nadamo se, sve otegotne okolnosti maknuli u stranu i završavali prema planiranim dinamici sve. Radova na izgradnji buduće autoceste Zagreb-Sisak, na dionici Lekenik-Sisak, radovi idu dobrom dinamikom, završeno je krčenje državne šume. Na ovoj dionici završene su istražene arheološki, radovi izmištene su instalacije, radovi idu dobrom dinamikom i na izgradnju pristupne ceste do autoceste koja uključuje izgradnju novog mosta preko rijeke Odre. Ovo je cjelovit projekt i završetkom tog cjelovitog projekta Sisak će napokon dobiti ulazak u grad Sisak sa zagrebačke strane kakav Sišćani zaslužuju. Dovršetkom autoceste do Siska, Sisak i Petrinja postaju predgrađe Zagreba i dovršetkom autoceste, odnosno ova autocesta zaista znači bolju budućnost i za Sisak i za cijelu Banovinu. Radovi teku planiranom dinamikom. Kažem, svi problemi ako se pojave rješavaju su u hodu, kao što je gospodin Župan rekao, svi prethodni radovi koji su trebali biti odrađeni, izmještanje instalacija, arheološki istražni radovi, sječa šuma i to su odrađeni i nadamo se da će se i radovi završiti u planiranom roku, a to je proljeće 2024. Znači, radovi idu normalnim tokom i bez toga, jer s obzirom da imamo dobru suradnju sa investitorom već više godina i nadamo se da će se taj problem riješiti i ovdje i na ostalim gradilištima duž cijele Hrvatske. Koliko je bio budžet zapravo za ovu dionicu? Ovo je 11 km. Ovo je 11 km, cijeli budžet je 281 milijon kuna. A ovako sam mi pospravio? Nismo još takve detalje išli, pa mislim da nije vremeno sad izlaziti s nekim brojkama. Eto ga. Ko veli da nije dobro? Ovo je zadnji zapis.